Priča o budžetu dobila je još jednu novu dimenziju. Dodik je postavio uslov u Mostaru. Ne ukine li se zakon o pravima bivših pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, država će ostati na privremenom finansiranju. Protiv ukidanja je SDA, ali to nije dovoljno da bi zakon ostao na snazi. Sve će zavisiti od toga kako će se SDP očitovati. Željko Komšić, potpredsjednik ove stranke, kaže da su oni koji o tome odlučuju na velikoj muci i da im ne bi bio u koži. Na sastanku šestorke u Mostaru je izbio požar. Lideri će ga pokušati ugasiti krajem ovog mjeseca, kada se ponovo sastaju u Sarajevu. 23. je prije svega zbog požara koje trenutno imamo u političkoj... Svibnja. Šta? Maja, svibnja, da najljubim periodu. Ja. Malo prije bio tužan, sad raspoložen. Eto. Čudo čovjek, jel? I vama čudno, jel? Nimalo. Odavno su odnosi na ovoj relaciji zaoštrene. Novi povod je ukidanje prava pripadnicima oružanih snaga BiH. Dodik ponovo zaprijetio. Budžet je, naravno, postaje ponovo problem iz razloga što smo mi u uvjerenju bili da budžet koji je koncipiran u sebi sadrži i obavez da se ukine zakon o pravima penzionisanih vojnika. Preciznije. Gospodin Dodik je rekao, ako se ne ukine zakon o pravima penzionisanih vojnika, oni neće glasati za budžet. Ni SDA neće, ni za budžet, niti za ukidanje zakona. Sad je sve u rukama SDP-a. Glasali za ukidanje zakona, iznevjerit će vojnike. Imamo obećanja i predsjednika stranaka SDA i SDP da nikada neće podržati, jer to nije ni dogovor i zaključak vijeća ministara. A glasali protiv, iznevjerit će Dodika i država će ostati na privremenom finansiranju. Ako se to desi... SDP će sam izaći iz ovog vijeća ministara i neće da snosi odgovornost za ovo. Hoće li onda SDP glasati za ukidanje zakona? Ja ne znam to, iskreno da vam kažem, jer jednostavno oko toga nisam u toku. Znam šta bih ja uradio da sam na mjestu, odnosno na poziciji sa kojoj se odlučuje o tom. Ja bih gledao da im to ne oduzimo. Jer ne možete sa ljudima tako, sad im date, sad im uzmijete. To tako ne ide. Tako misli u stranačka pitanja očigledno neupućeni potpredsjednik SDP-a, što ne mora značiti da je to stav šefa partije. Šta je realno očekivati od lagumđije kada je riječ o sudbini vojnika? Da će ih ostaviti bez prava. Ako je bio u stanju zalediti državu, glasati za fiskalni okvir i budžet zbog ministarske pozicije, zašto ne bi glasao za ukidanje zakona?